Imam uspešnog starta, prve od četiri skupina. Ovdje u mjerilu stazi pet, pljesak za Davida Lendera. Uspešan start, da vidimo ovdje šest trpača i najbrži će biti staza četiri, čini sljedeća Abrama Vedra Sopač. Evo uspješno start, dakle treća skupina, Dominić, Prenan, Jukić, Vuković, Pletikosa i Barica će biti, čini su u stazi broj 5, Dino Pletikosa. Evo nam još jedna uspješna starta, sad će biti ko će tu najbolje odraditi u posljednoj skupini, čini su u stazi broj 3, Tim, Alex, Zaka,